Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras će igrač s nedobitnim listićem na Lotu 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka, jer s nama je dobitnik 81. kola od 9. listopada 2024. godine. Slobodno nam se predstavite. Ja sam Darko iz Desinca. Dobrodošli, gospodine Darko. Hvala. Kratko pitanje za vas. Koje igre Hrvatske lutrije inače igrate? Igram sedmicu, igram Eurojackpot i tako. Onda ste na pravom mjestu, slobodno zavrtite kolo i imate priliku osvojiti sve do 100.000 eura. Sretno! A vrtnja je valjana samo ako kolo prođe minimalno jedan puni krug. I plastični jezičac! Zaustavio se na jackpotu, ni više ni manje. Iskrene čestitke, osvojili ste jackpot! Hvala. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, možda ostvarite jackpot. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 84. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura. A u igri Joker u 251. kolu jackpot iznosi 60.000 eura. Napominjamo, dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura. U 2024. godini ostvareno je 7 jackpot dobitaka igre Joker. Pogledajmo večerašnje brojeve. 9, 6, 8, 6, 2, 6. A dobitna kombinacija glasi 9, 6, 8, 6, 2, 6. Odigraj sretni broj za sretnu Petrovu. Svaki dan tri dobitnika nagrađujemo sa 500 eura, a glavni dobitak druge igre je 50.000 eura. Svakom uplatom doniraš Petrovu bolnicu. Više informacije na lutrija.hr. Stigao nam je prvi broj, 20. Devet, trideset četiri, trideset tri, devetnaest, trideset dva i dopunski broj je 16. Dobitna kombinacija glasi 9, 19, 20, 26, 32, 33, 34 i dopunski broj je 16. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen, ali kao što vidimo imamo čak dva dobitka od 6.000 eura. Sedmica nije pogođena kao ni dobitak 6 plus 1, ali zato su tu ostali dobici. A u ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije u Samoboru. Čestitamo svim sretnim dobitnicima, pogledajmo i što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 75.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 60.000 eura, dok sedmica iznosi 1.000.000 eura. Izvučene uplatne brojeve druge šanse pratite putem interneta na lutrija.hr. Vjerujemo da ste uživali u današnjoj emisiji i da su izvučeni baš vaši sretni brojevi. Poštovani gledatelji, do sljedećeg susreta, lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u ovom 84. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 9, 19, 20, 26, 32, 33, 34 i dopunski broj je 16. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 75.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 60.000 eura, dok je sedmica 1.000.000 eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Lijep pozdrav!